Pula postaje prvi grad u Hrvatskoj koja će dobiti rotacijske garaže, inovativno rješenje za kojim su interes pokazali mnogi gradovi. Na Marsovom polju, iza zgrade Kroacije, sutra se počinje izgradnja temelja za rotacijske garaže. U Pula parkingu ističu kako izgradnjom triju rotacijskih garaža žele građanima Pule i njihovim gostima omogućiti što kvalitetniju uslugu parkinga i to blizu samog centra grada. Te garaže su prvi projekt koji je napravljen u Hrvatskoj u Puli. Svi gradovi su zainteresirani za to. Jedna zauzima dva parkirna mjesta, znači tri će zauzeti šest, a dobit ćemo 30 parkirnih mjesta. Zanimljivo je još da se može omogućiti rezervacija parkirnog mjesta. Ne znam, ako neko dolazi iz Zagreba, Rijeke, zna prosječno vrijeme kad će doći, može se i rezervirati mjesto i to mjesto mu neće biti zauzeto, čekat će ga. Na temelju urbanog razvoja grada Pule, teško je proširivanje parkirnih mjesta, pogotovo što bliže centru, a s tim da su ovo vertikalna parkirna mjesta, je to puno lakše. Naprimjer, ovo je najbliža lokacija koju smo mi mogli omogućiti građanima da je što bliže centru. Rotacijske garaže hrvatski su proizvod tvrtke Marcoja. Visoke su 14,5 metara, a izgledati će kao zelena zgrada. Kako će funkcionirati, naš sugovornik pojašnjava. Ispred sebe imaju udaljeno metar i pol rampa. Ispred te rampe je petlja. Auto kad prođe petlju, rampa se diže, kamere mu skeniraju tablice i tu mu počne računanje parkiranja. On, korisnik, se parkira naravno u, kako bi to rekao, na platformu za podizanje i izabere broj. I on kad stisne taj broj, to je njegov, znači njegov broj postolja od auta. Kad se korisnik vrati, stisne, ne znam, broj 5, postolje broj 5 mu se spušta, izvadi auto i putem kartice plati. Sredinom prosinca, kada sve bude gotovo, djelatnici Pula parkinga educirati će građane na licu mjesta. Vrijednost investicije je oko pola milijuna eura. Tijekom radova parkiranja na parkiralištu Marsovo polje Kroacija neće biti moguće.